lampa. Ovo je lava lampa. Može se napraviti od... Uzmete jednu vazu ili čašu. U nju stavite malo vode i puno ulja. Uzmete jestive boje, bilo koju vi želite, i šumeću tabletu. Najbolje je bijelo. Evo, ovo je jedna kupovna lava lampa. Znači, možete ih i kupiti. A ove su dvije koje su se napravile. Evo, ovo je crvena i žuta, a ovo plava i zelena. A sada ćemo ih osvijetliti. Znači, na kraju ih treba osvijetliti. Evo, pokazat ćemo vam. Evo ga. Iz profila part 2 Bruno Šimunić. Hvala što ste nas gledali i doviđenja.